Srdačno ja vas sve skupa pozdravljam, posebno moje Šperane koji su došli poslušat i o kojima će i ovaj grad ovisit i biti značajan i u budućem isto onako kako je bio do sad. Ja se moram u jednom dijelu vratiti na jedan dio izlaganja i ove diskusije, ne u smislu političkog dijela, jer mi nemamo za šta dobijati glasove u Šperu, imamo ih samo dobijati za radna mjesta. I kad kažemo da smo kroz medije i kroz Novu TV radili nekakve propuste, nisu to propusti. Kad nas na dnevniku HT-a uvečer u 7:30 zatvore, onda su prosvjedi. Onda će biti prosvjedi kad se ne bude sindikate slušalo i kad se ne bude ispoštivali njihovi zahtjevi. A u svim razgovorima, na brojnim sastancima u Ministarstvu gospodarstva, kad neke stvari dogovorimo, onda ne dopuštamo da nas se nakon toga kroz medije, kroz novine vara. To sindikat metalaca neće dopustiti, naši zahtjevi su jasni. U tom kontekstu smo kroz razne sastanke i dogovore u ministarstvu dogovorili i natječaj za prodaju Brodotrogira. Ovo je, gospodine Špika, odluka vlade, vi imate kopirati. Ja? I u dijelu 6. stavka stoji da je moguće promijeniti djelatnost. A onda se ne može desiti da je to jedini stavak kojega će Brodotrogir i na kojem će se graditi, odnosno biti prodaja Brodotrogira. To je 6. stavak u kojem stavak. Svih 6 načela obvezuje novog vlasnika. Svih 6 načela. U mnogim razgovorima su se mijenjali natječaji. Ja moram ovdje javno kazati da na jednom sastanku je rečeno da Brodotrogir neće imati djelatnost. Sindikati su na istom sastanku se digli na noge i rekli to ne prihvaćamo, natječaj i naslov natječaja za Brodotrogira će stajati tako i tako. I s tom porukom smo s tog sastanka otišli. Drugi sastanci su bili i dogovorili smo natječaj. Ovo je odluka o prodaji Brodotrogira, o broju dionica, o rezerviranim dionicama, o 4.35 koji nisu predmet prodaje, o svemu. Na drugoj stranici u ovom dijelu pasusa stoji obaveza zadržavanja djelatnosti. Neki je tumače drugčije, to je odluka. Ovo je natječaj koji je dogovoren i koji će se, ako bude promjene, morat dogovoriti naknadno. Ovo je nadzor prodaje. Ovo je Brodotrogir, ovo nismo priko veze dobili. Ovo je svjetski list koji objavljuje svjetsku brodogradnju i govori o dobrim stvarima u brodogradnji. 4 stranice u tom listu Brodotrogir posjeduje za svoj dio teksta. Nije ovo priko veze išlo. Brodovi godine dokazuju da oni radnici tamo nešto valjaju i da oni tamo rade, a naše traženje je minimum, a to je, su njihova radna mjesta i njihove plaće da mogu prehraniti svoje obitelji. I sindikat metalaca u tom pravcu će i dalje raditi i neće odstupiti od onog dijela koji je vezan bio uz djelatnost, uz neotpuštanje radnika i onaj dio koji smo, nadam se, dogovorili, a to su dionice 25% za radnike. Ja se nadam da ćemo mi još ovakvih tema o Brodotrogiru imati, ali sigurno u lakšem i ležernijem tonu. Za Brodotrogir od vas očekujem da date podršku. Ne znam da li su pripremljene i kakve odluke, ali smatram da to možemo sa Brodotrogir napraviti. Što se tiče prostornog plana, na ovom stolu je stala knjiga. Evo tu, na ovom stolu, u ime 600 predstavnika radnika sindikata metalaca Brodotrogira smo napisali primjedbu za žutu boju koja je u prostornom planu bila izmijenjena u odnosu na nužnost. Dobili smo odgovor da kad bude travarica da ćemo valjda kroz taj dio promijeniti prostorni plan. Da li je smetala ta ljubičasta boja, ne znam, a ona nam u biti danas onemogućava da na tom prostoru dio hale, dio objekata koji su vezani uz ekološki dio i zaštitu da bi zaštitili i gradsku jezgru i okolni dio na balanu susjeda kojima smeta prašina, mi određene dozvole za taj dio ne možemo dobiti.
Da li je to zbog te žute ili ljubičaste, ali ih ne možemo dobiti. Ljubičasta boja definira djelatnost kojom smo se bavili. Kažemo koncesija 30 godina, da, točno je. Ali ta žuta boja nama smeta, ona nam smeta. I ja ću simbolično postaviti ljubičasti flomaster. Evo ovdje. I moliti vas da u tom smislu to preinačimo, da to bude podrška za Brod Trogir. Živio Brod Trogir i hvala vam lijepa.